U srcu jesu ljudima svi zborovi našeg života, ali uvijek spreman za molitvu pjesmu. Mješoviti zbor Šupret Svetog Luke i dirigentica Irena Gađerović. Dobro su nadošli naši dragi gosti. Izbor Policijske akademije i djelatnika Ministarstva unutarnjih poslova. Mješovita djevočka skupina Imo Bekove, Sesvetska sela. Plava Jabula. Darko Novidović. Neka je slava Bogu sve što je naš.
Nech bude na znam, daj nam uspije djelo naših ruku, djelo ruku naših, neka uspije. Dođite da oslovljeni Oca moj, priti do posjeti krajstva koja vam je pripravljeno od postanka svijeta.
prepoznaće svi i na njima tekst obraća se ljubav na ljubav može biti demonstracije, pedagogi, ali što će tu prepoznaći? Oh,
jedino mogu upotrijebiti za zaštitu moje domovine, jedino mogu upotrijebiti za zaštitu svega dobroga, jer ko će da to nećemo misliti. Zato gledajte, sad mjesta svu ljubav koju imate sada ovdje na ruka, izrazite u znak zahvalnosti za svako osobito bolesno dijete. Najprije duhovno bolesno, a onda i tjelesno. Ali kad vidimo tjelesno bolesno dijete, ne budete biti sigurni da je duhovno oštećen. Jer njegov duh i duša koju je Gospod stvorio za ovaj svijet, sjajan je, potpuno osmišljena u glini ljubavi Božje i u obraćanju mene, tebe, svakoga od nas. Toliko smo zahvalni za svako dijete, jer ono što je tjelesno vidljivo i kako je svatko. A ono što je unutra, za to mi živimo, za to stvaramo, za to večerstvujemo. Vjerujte, glasom i srcem, sad je to.
što se meni draži pita i što ne stavimo. Jer ona je prvog trudna rodila za ručicu Vesnovu na Božu. Anđel suzu vratio, dojna me nijedom svoj ljubav. Učila me ovaj jezik ljubavi, kojem ću i onda slatko trebati, kada ću za plodom može trebati. Samo tebe volim, draga nacija. Samo tebi služim ovoj Hrvatskoj, što si duša, jezik, majka, a ne zname. Zame živim, samo zame. Amen.
svijetom i narodom, s ljudima kreće. Te ja kao Hrvata, brat svi ljudi. I kud god idem, sa mnom je Hrvatska. Mada bih imao sve tane i sve ljudske riječi znao izgovoriti. I on je kako je Gospodin rekao Anđelos, a ljubitelj, ma bio bih riječ što riječi, kao što se neće doći. Ne vidimo i ne čujemo, kao kroz neko zrcalo, u zrcalo. A onda licem u lice sa svojim Gospodinom. Da znamo, svi od vrha Hrvatske do mora imamo vjeru, uglanje i ljubav. To je. Ali najveća većina ljubav je prema tebi, brate.
Ministarstva unutarnjih poslova, jer ovaj zbor koji će nas s vama zbori, koji je slika i reprezentativno dijelo našeg ministarstva. Ovo su tu dragi braćane i sestre koji različitim župama žive, govore o tome koliko na svjetski dan djeteta treba činiti. Naša glava, koja je naša znamenca i živjeti ovdje u Republici Hrvatskoj, a potom i naši dragi sestre i sestrinskih sela koji su se kao ljudi odazvali na poziv za oba djela i naravno za Gospodina i za Republiku danas. Stoga srca još zahvaljujem svima, osobito našim zborovima, jer znate, uvijek imaju što se događa, za što možemo djelati. Vidimo toga da sreće za njih reći će biti djelamo i molimo. I reda, evo, pljesak za naših u zajedništvu.